Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Idemo dalje, znači, sa našim sociopatom i susjedstvom, znači, doktorica Marta Stauc, sociopat i susjedstva, poglavlje 5. Zašto je savjest djelomično slijepa? Lako je, užasno lako, poljuljati čovjeku vjeru u samoga sebe. Iskoristiti to da mu se uništi duh, đavolje je djelo. George Bernard Shaw. Da je mislila da se može izvući, Doreen Littlefield pregazila bi Jackie Rubinstein svojim BMW-om umjesto da joj samo sabotira rad. I još nevjerojatnije, da je zdrobila ili ubila Jackie ili bilo koga drugoga, Doreen ne bi osjetila nikakvu krivnju ni kajanje. Kamoli užas koji bi većina nas osjećala da skončamo život druge osobe. Krvni tlak ne bi joj porastao ni za jedan milimetar, barem ne od neke negativne emocije koja ima veze sa žrtvom. Doreen nema osjećaja za takve stvari, nema sedmo čulo ljudske povezanosti od koje bi osjećala mučninu nad posljedicama svojih djela. Za većinu nas, ubojstvo bi rezultiralo šokom za kojim bi uslijedila bol koja mijenja život, čak i da nam ta osoba nije bila draga. Doreen bi takvo djelo, uz pretpostavku da je nikada ne ulove, doživjela kao pobjedu. Ta razlika između normalnog emocionalnog funkcioniranja i sociopatije za nas sa savješću gotovo je previše nadnaravna da bismo je mogli pojmiti i zato većinom odbijamo vjerovati da može postojati takva praznina emocija. A nažalost, naša nesposobnost da povjerujemo u silinu te razlike stavlja nas u opasnost. Čak i bez da ikoga ubija autom ili vlastitim rukama, Doreen nanosi nezamislivu štetu ljudima oko sebe. Narušavanje tuđeg života zapravo je njen glavni cilj. S obzirom na to da koristi autoritet koji pruža imidž bolničkog psihoterapeuta, jednoga da bi dana mogla, kao nuspojavu osvetničkih kampanja koje vodi, navesti pacijenta na samoubojstvo, ako to već nije uradila. A ipak, tijekom 14 godina, velika skupina dobrih ljudi, članova čitavog osoblja psihijatrijske bolnice, koji bi zadnji tračak snage utrošili na sprečavanje samoubojstva pacijenta, slijepi su pred istinom o njoj, a kada razotkriju njenu obmanu, ne pokušavaju je zaustaviti. Samo gledaju kako odlazi. Zašto su ljudska bića vezana savješću toliko slijepa? I zašto se toliko ustručavaju kada trebaju braniti sebe i ideale i ljude do kojih im je stalo od manjine ljudskih bića koji nemaju ni trunke savjesti? Velik dio odgovora ima veze s emocijama i misaonim procesima koji se u nama zbivaju kada se suočimo sa sociopatijom. Bojimo se i naš osjećaj za stvarnost pati. Mislimo da umišljamo stvari ili da pretjerujemo ili da smo sami na neki način odgovorni za ponašanje sociopata. No, prije nego što detaljnije razmotrimo naše psihološke reakcije na besramnost, dozvolite mi da te reakcije stavim u kontekst tako da jasno opišem protiv čega se borimo. Najprije, pažljivo pogledajmo strašne vještine koje besramni koriste kako bi nas držali pod kontrolom. Alati zanata. Prva je takva tehnika šarm, a kao društvenu silu šarm ne valja podcjenjivati. Doreen je znala biti izuzetno šarmantna kada je to odgovaralo njenim potrebama. Skip je svoj poprilični šarm koristio kako bi utjecao na svoje poslovne suradnike i da podmaže brzu traku do korporativne dominacije. A šarm je, iako je veza na izgled suprotna očekivanom, glavna osobina sociopatije. Intenzivni šarm ljudi koji nemaju savjest, neka u vrst neobjašnjive karizme, zamijetile su i komentirale nebrojene žrtve kao i istraživači koji pokušavaju dokumentirati diagnostičke znakove sociopatije. Moćna je to osobina.
Većina žrtava koje sam upoznala u svom radu rekli su da je njihov prvotni kontakt sa sociopatom i nastavak njihova druženja bio izravna posljedica silne šarmantnosti te osobe. Nebrojeno sam mnogo puta gledala ljude kako odmahuju glavom i daju izjave poput: bio je najšarmantnija osoba koju sam ikad upoznala. Ili: činilo mi se kao da je oduvijek zna. Ili: imao je neku energiju koju drugi ljudi jednostavno nemaju. Uspoređujem šarm sociopata sa životinskom karizmom drugih sisavaca predatora. Gledamo primjerice velike mačke i opčinjeni smo njihovim kretnjama, njihovom nezavisnošću i njihovom moći. No, izravni pogled leoparda, ako se tko nađe na krivom mjestu u krivom trenutku, paralizira nas i od njega nema bijega, a očaravajući šarm predatora često je zadnja stvar u životu koju lovina doživi. Govorim o plemenitim leopardima, no čula sam zlostavljane i ogorčene žrtve kako koriste metafore koje su jasno ocrtavale mazove. Životinsku karizmu sociopata pojačava naša blaga sklonost prema opasnosti. Konvencionalna mudrost kaže da su opasni ljudi privlačni, a kada nas privuku sociopati, potvrđujemo taj klišej. Sociopati su na mnoge načine opasni. Jedan od najistaknutijih, njihova je sklonost prema riskantnim situacijama i odlukama, te njihova sposobnost da druge uvjere da zajedno s njima poduzmu rizik. Povremeno, ali samo povremeno, normalni ljudi uživaju u manjim rizicima i uzbuđenjima. Izvući ćemo novčanike, platiti vožnju na čudovišnom vlaku smrti za koju ne možemo zamisliti da ćemo je preživjeti, ili sjedalo u kinu u kojem se prikazuje krvavi triler za koji smo sigurni da će nam izazvati noćne more. Naša normalna sklonost prema povremenom uzbuđenju može sociopata koji poduzima rizike učiniti tim šarmantnijim u početku. Isprve, poziv u rizični pothvat zna biti uzbudljiv kao i društvo osobe koja donosi odluke van naših uobičajenih granica. Uzmimo tvoju kreditnu karticu i odletimo večeras u Pariz. Uzmimo tvoju ušteđevinu i pokrenimo onaj posao koji zvuči blesavo, ali bi dvije glave poput naših stvarno mogao uspjeti. Idemo na plažu pogledati uragan. Vjenčajmo se odmah, sada. Riješimo se tih tvojih dosadnih prijatelja i pođemo negdje sami. Idemo se poseksati u liftu. Stavimo tvoj novac na ovaj vrući tip koji sam upravo čuo. Idemo se smijati pravilima. Uđimo u ovaj restoran u trapiricama i majici na kratke rukave. Da vidimo kako brzo ide tvoj auto. Daj da malo živimo. Takav je ton sociopatske spontanosti i preuzimanja rizika i šarma, te iako se možda smijemo očitom navlačenju dok o njemu čitamo, općenito taj pristup uporno doživljava popriličan uspjeh. Netko tko nije okovan savješću lako nas uvjeri da su nam životi dosadni, vezani pravilima, bez sjaja i da bismo mu se trebali pridružiti u nečemu što se obično predstavlja kao oblik postojanja s više značenja ili više uzbuđenja. Od Eve i zmije, naše povijesne knjige i klasične pripovjetke ispunjene su pričama o ljudima koje su zavele i katkad uništile prepredene riječi i magnetska privlačnost ljubitelja rizika i zločinaca. Dickie Greenleaf i talentirani gospodin Ripley, Samson i Delilah, River City i Harold Hill, Trilby i Svengali, Norman Mailer i Jackie Henry Abbott, carica Aleksandra Fjordovna i prividno besmrtni Raspučin. A iz vlastitih života imamo uspomene na kratke susrete s takvim ljudima od kojih nas prolaze hladni trnci. To jest, ako smo imali dovoljno sreće da su to bili samo kratki susreti. Nesretni moraju živjeti s neizbrisivim sjećanjima na stvarne osobne katastrofe koje su se zbile kad su postali žrtve šarma besramnih. Što više, besramni nas znaju puno bolje nego što mi znamo njih. Nama je izrazito teško vidjeti da osoba nema savjesti, no
Osoba koja nema savjesti odmah može prepoznati nekoga tko je pošten i povjerljiv. Čak i kao dijete, Skip je znao kojeg dječaka može nagovoriti da mu kupi petarde. Kao odrasla osoba, odmah je uočio da Juliet s njime može živjeti desetljećima i nikad neće propitivati njegove razuzdane aktivnosti. Doreen Littlefield je u recepcionerki Ivy vidjela laku metu i sasvim dobro razumjela da je Jackie Rubinstein brižna osoba na koju se može računati da će preuzeti i više odgovornosti nego što joj pripada. Kada sociopat nekog prepozna kao dobrog pijuna, proučava tu osobu. Posveti se tome da sazna kako tu osobu može manipulirati i iskoristiti i s tim ciljem kako odabranom pijunu može laskati i šarmirati ga. Uz to, zna stvoriti osjećaj prisnosti ili intimnosti tvrdeći da su on i njegova žrtva na neki način slični. Žrtve se često prisjećaju izjava koje su imale utjecaja na njih čak i nakon što je sociopat otišao, poput: "Znaš, mislim da smo ti i ja jako slični." Ili: "Jasno mi je da si ti moja srodna duša." Gledano unatrag, takve opaske čine se krajnje ponižavajućima. Besramno neistinite, svejedno opsjedaju um. Vezano uz to, ljudi bez savjesti imaju nedokučivo osjećaj da prepoznaju tko bi bio slab na seksualne poticaje, a zavođenje je još jedna vrlo uobičajena metoda sociopata. Za većinu ljudi seksualni odnos podrazumijeva emocionalnu povezanost, makar samo na kratko, a takvu povezanost hladno nemilosrdni koriste da bi dobili što žele: vjernost, financijsku podršku, informacije, osjećaj pobjede ili možda samo privremenu vezu koja ima privid normalnosti. To je lako prepoznatljiva priča i još jedna od onih koje se često ponavljaju u našoj književnosti i povijesti. No, rijetko prepoznajemo razinu moći koju daje sociopatima, moć nad pojedincima naravno, a također i nad skupinama ljudi i institucijama. Sociopatu koji se krije u organizaciji, tragove mogu beskonačno skrivati jedan ili dvoje normalnih pojedinaca koji su počinili jednu jedinu pogrešku, konzumiranje privlačnosti prema toj šarmantno opasnoj osobi. Doreen se, primjerice, mogla pretvarati da je psiholog prvenstveno zato jer su joj pisma preporuke napisali dvojica ljudi koje je seksualno izmanipulirala. A kada je Jackie pokušala razotkriti Dorinino sociopatsko ponašanje, treća je osoba, voditelj odjela, radila pod mutnju, vjerojatno iz istog razloga, i zavodljiva je doktorica Littlefield ostala u bolnici još dodatnih 6 godina. A seksualno je zavođenje samo jedan dio igre. Zavode nas i glumačke vještine sociopata. Kako kostur života bez savjesti čine varke i iluzije, inteligentni sociopati često postanu vješti glumci, čak i vješti s pojedinim tehnikama koje koriste profesionalni glumci. Paradoksalno, vidljivi znakovi emocije izazvani po volji mogu dolaziti prirodno ljudima ledene krvi. Privid intenzivnog zanimanja za tuđe probleme ili strasti, domoljubno busanje u prsa, pravednička ogorčenost, skromno crvenjenje, plačljiva tuga. Krokodilske suze po narudžbi zaštitni su znak sociopata. Doreen je ronila krokodilske suze nad svojim pacijentom Denisom, pazeći da ih Ivy sigurno vidi i njima bude zavedena, i bez sumnje ih je ponovno ronila pred Ivy u izobilju kada je neizbježno izmislila užasnu, bolnu bolest koja ju je prisilila da uspava svog malog psića. Krokodilske suze nemilosrdnih posebno su izgledne kada se osoba vezana savješću malo previše približi suočavanju s istinom i sociopatom. Sociopat kojega će druga osoba uskoro stjerati u kut, odjednom će se pretvoriti u bijednu, uplakanu ličnost koju nitko savjestan ne bi mogao pritiskati. Ili obrnuto.
Katkada će sociopat stjeran u kut poprimiti stav pravedničke ogorčenosti i gnjeva u pokušaju da uplaši svog optužitelja, kao što je Dorin učinila s upraviteljima bolnice kada je konačno dobila otkaz. Kako su prirodni glumci, ljudi bez savjesti mogu iskoristiti sve mogućnosti društvenih i stručnih uloga koje čine izvrsne, već gotove maske iza kojih drugi ljudi neće rado viriti. Uloge nam pomažu da organiziramo naše složeno društvo i strahovito su nam važne. Ako vidimo sumnjivo ponašanje, s vremenom možemo početi dovoditi u pitanje nekoga ko se zove Doreen Littlefield, ali nije vjerojatno da ćemo dovoditi u pitanje nekoga tko se zove doktor Doreen Littlefield, bez obzira koliko je neobično bilo njezino ponašanje. Reagiramo na titulu doktorice, koja za nas ima jasno i pozitivno značenje i ne mislimo previše o ljudskom biću koje se tako zove. U neku ruku isto vrijedi i za ljude koji su legalno ili ilegalno preuzeli uloge i titule u arenama vlasti, poslovnog svijeta, organizirane vjere, obrazovanja ili roditeljstva. Susjedi rijetko proučavaju ponašanje crkvenog đakona ili člana gradske vlasti ili ravnatelja srednje škole ili vrsnog biznismena poput Skipa. Vjerujemo obećanjima tih ljudi jer pojedincu pripisujemo integritet same uloge. Na sličan način, gotovo nikada ne dovodimo u pitanje roditeljske navike naših susjeda, čak i kada se bojimo da netko zlostavlja svoje dijete, a naša se slaba logika često svodi samo na on je ovdje roditelj. Uz to, pažnja nam skrene sa stvarnog ponašanja osobe svaki put kad se prikažu na neki način dobronamjernim, kreativnim ili pronicljivim. Ne sumnjamo, na primjer, u ljude koji tvrde da su ljubitelji životinja. Dajemo dodatni prostor onima koji se predstavljaju kao umjetnici ili intelektualci, dijelom zato jer svaki odmak od norme pripisujemo ekscentričnostima koje mi kao obični ljudi ne bismo nikako mogli shvatiti. Općenito, naš obzir prema takvim skupinama konstruktivni je sentiment, no katkad otvara vrata sociopatima koji mogu oponašati druge. Još gore, naše poštovanje prema ljudima koji se čine kao nadahnuti i dobronamjerni vođe može se zloupotrijebiti. Puno se puta zloupotrijebio s kataklizmičkim ishodima. Kada je u pitanju vođa, posebno takav koji tvrdi da ima uzvišenu misiju, kao i kada je u pitanju doktor ili svećenik ili roditelj, imamo naviku pojedincu pripisivati odluke, uloge i sukladno tome slijediti pojedinca. Benjamin Wolman, osnivač i urednik međunarodnog časopisa Grupnih tenzija, napisao je, citiram: "Ljudska okrutnost obično se pogoršava kada agresivni sociopat stekne kontrolu nad velikim brojem ljudi. Povijest je puna starješina, proroka, spasitelja, gurua, diktatora i drugih sociopatskih megalomana koji su uspjeli steći podršku i potaknuli ljude na nasilje." Kraj citata. Podmuklo, kada takav spasitelj normalno stanovništvo prikloni svojim potrebama, obično počne s pozivom za njih, dobre ljude koji bi htjeli poboljšati stanje čovječanstva, a zatim ih uvjerava da to mogu uraditi tako da slijede njegov agresivni plan. Zbunjujuća je ironija da ljudi bez savjesti mogu našu savjest djelomično zaslijepiti koristeći protiv nas kao oružje mnoge od temeljno pozitivnih alata koji nam trebaju da držimo društvo na okupu. Suosjećajne emocije, seksualne veze, društvene i stručne uloge, obzir prema samilosnima i kreativnima, našu želju da učinimo svijet boljim mjestom i organizacijsku vlast autoriteta. A ljudi koji rade grozomorne stvari ne izgledaju kao ljudi koji rade grozomorne stvari. Ne postoji lice zla. Kad bismo nekako mogli ukloniti sve užasne konotacije, stvarno lice Sadama Huseina izgleda kao lice ujaka i često je dokumentirano sa širokim, vedrim osmijehom.
Hitlerovo lice, da nije postao ikona zla zbog užasnih zločina koje je potaknuo za svoga života, moglo bi se smatrati gotovo komičnim Charlie Chaplin lice kakvo jest s tim budalastim izrazom. Lizzie Borden izgledala je kao sve druge do grla zakopčane viktorijanske dame u Fall River u Massachusettsu. Pamela Smart bila je zgodna. Ted Bundy je bio toliko naočit da su mu žene slale prosidbena pisma dok je čekao smrtnu kaznu, a za svakog Charlesa Mansona sa zlokobnim cerekom postoji John Lee Malvo, čiji izgled zrači nevinošću. Trudimo se, svjesno ili prešutno, suditi karakter osobe prema njegovom ili njezinom izgledu, no ta strategija prosudbe knjige prema koricama u gotovo svim je slučajevima nedjelotvorna. U stvarnom svijetu zlikovci ne izgledaju kako bi trebali. Ne nalikuju na vukodlake ni na Hannibala Lectera, niti Tonya Perkinsa koji zuri u leš u stolici za ljuljanje. Naprotiv, izgledaju kao i mi. Plinsko svjetlo. Biti žrtva sociopata izuzetno je zastrašujuće iskustvo čak i kada sociopat nije nasilne vrste. 1944. George Cukor režirao je psihološki thriller naslova Plinsko svjetlo, Gaslight, u kojem je se prelijepu mladu ženu koju glumi Ingrid Bergman navodi da misli da pada u ludilo. Njen strah da gubi um sistematično potiče Charles Boyer, koji glumi njenog zlog, ali šarmantnog novog muža. Među brojnim podlim trikovima Boyer uredi da Bergman čuje zvukove stavana dok njega nema i da plinsko svjetlo samo od sebe treperi u zlokobnoj kući u kojoj je njena ujna pod tajanstvenim okolnostima ubijena pred mnogo godina. Naravno, nitko ne vjeruje Bergmanici za zvukove stavana, ni za plinsko svjetlo, ni za bilo što drugo, a njeno postepeno propadanje i sumnje u vlastitu stvarnost u engleskom se jeziku našlo u idiomu biti gaslightan, znači imati poljuljanu sigurnost u vlastitu percepciju. Boajen je nasilan, nikad ne udari Bergmanicu, mnogo zlokobnije. Dovodi je do gubitka vjere u vlastitu percepciju. Sumnjati i pokušati drugima objasniti da ste na meti sociopata znači imati poljuljanu sigurnost. Jackie Rubinstein bila je dobar primjer te pojave kada se sukobila s Doreen Littlefield zbog okrutnosti koju je načinila Denisu. Nakon toga, Jackie je nazvala prijatelja i zatražila podršku jer se bojala da si lazi s uma. A kada je pokušala prenijeti svoje otkriće o Doreen, voditelju odjela, pristojno je, ali jasno ponovio Doreeninu sugestiju da je Jackie malo podludjela zajedno sa svojim paranoidnim pacijentom. Kada je Jackie optužila Doreen za okrutan čin prema nevinom pacijentu, prirodno je pitanje bilo zašto bi takva osoba učinila nešto tako strašno. To je pitanje koje drugi uvijek postavljaju otvoreno ili sugestivno i toliko je to izbezumljujuće pitanje bez odgovora da ga na kraju postavlja i onaj koji sumnja na sociopata, samo da bi otkrio da nema objašnjenja koje zvuči razumno. I, poput nevine mladenke u plinskom svjetlu, može izgubiti vjeru djelomično ili potpuno u vlastitu percepciju. Svakako će oklijevati kada bude htjela ponovno ispričati svoju priču, budući da pokušaj razotkrivanja sociopata baca sumnje na njen vlastiti kredibilitet, a možda čak i na njen zdrav razum. Te sumnje, naše vlastite i sumnje drugih ljudi, bolne su i lako nas uvjere da držimo jezik za zubima. Tijekom godina, slušajući na stotine pacijenata koje su bile na meti sociopata, saznala sam da unutar organizacije ili zajednice, u slučaju da se sociopat konačno razotkrije i starom i mladom, nije neobično otkriti da je nekoliko ljudi cijelo vrijeme sumnjalo, svaki nezavisno od drugih, svaki u tišini.
Svaki se osjećao kao da mu je poljuljana sigurnost u vlastitu percepciju i stoga je svatko držao svoju prividno suludu tajnu za sebe. Zašto bi takva osoba učinila nešto tako strašno? Pitamo se. Pod takvom osobom mislimo na osobu koja izgleda normalno, osobu koja izgleda baš kao i mi. Mislimo na osobu u stručnoj ulozi ili na ljubitelja životinja ili na roditelja ili supruga ili možda na nekog šarmantnog s kojim smo bili na večeri ili više od toga. A pod nečim tako strašnim mislimo na negativni čin koji je neobjašnjivo bizaran jer ne postoji način temeljem naših osjećaja i normalnih motivacija na koji bi se moglo objasniti zašto bi to itko uopće htio učiniti. Zašto bi pametni, naučiti, privilegirani dječak poput Skipa htio nemilosrdno ubijati male životinje? U odrasloj dobi, zašto bi basnoslovno uspješni Skip udat za prelijepog čer milijardera riskirao svoj ugled tako da slomi ruku zaposlenice? Zašto bi doktorica Littlefield, psiholog i najmilija osoba na svijetu, odjednom izvela okrutan psihološki napad na pacijenta u oporavku, pa još k tome VIP pacijenta? Zašto bi ona, etablirana stručna osoba, svjesna da će se to razotkriti, izmislila beznačajnu, besramnu laž samo da uplaši mladu stažisticu? To su pitanja kakva se pitamo kada smo izloženi ponašanju sociopata i u većini slučajeva ne možemo doći do odgovora koji nam zvuče vjerodostojno. Koliko god nagađali, ne možemo se domisliti zašto. Ništa ne zvuči prihvatljivo, stoga vjerujemo da je došlo do nesuglasice ili smo možda u svojim opažanjima nešto dosta preuveličali. Mislimo na taj način jer se um vezan savješću kvalitativno razlikuje od uma lišenog savjesti, a želje sociopata, njihovi motivi, sasvim su izvan našeg iskustva. Da bi namjerno naudili duševno bolesnoj osobi, kao što je to učinila Doreen, ili da bismo nekome slomili ruku, kao Skip, većina nas trebala bi biti u ozbiljnoj opasnosti od osobe kojoj nanosimo bol ili pod utjecajem nesavladive emocije poput bijesa. Mirno činiti takva djela iz zabave ne postoji u emocionalnom repertuaru normalnih ljudi. Sociopati, ljudi bez aktivnog osjećaja dužnosti temeljenog na privrženosti drugima, obično posvećuju živote međuljudskim igrama, pobjeđivanju, dominaciji zbog dominacije same. Mi ostali, koji uistinu posjedujemo savjest, možda možemo razumjeti taj motivacijski sklop na razini ideje, no kada ga vidimo u stvarnom svijetu, njegovi su nam oblici toliko strani da ih uopće niti ne vidimo. Mnogi će se ljudi bez savjesti ponašati autodestruktivno samo za potrebe igre. Čovjek s markicama. Pola je života proveo u zatvoru da bi svakih nekoliko godina osjetio uzbuđenje kada navede nekoliko poštanskih službenika i policajaca da sat dva trčkaraju okolo. Doreen je vlastitu karijeru radosno izvrknula znatnom riziku samo da bi malo naštetila karijeri svoje kolegice. To su ponašanja koja ne možemo razumjeti niti povjerovati. Prije ćemo sumnjati u vlastitu percepciju stvarnosti. A naše sumnje u same sebe ekstremne su. Uzmimo kao primjer nevjerojatnu javnu reakciju koja se nastavila 30 godina nakon njene smrti na karijernu zločinku Barbaru Graham. 1955. s 32 godine Graham su pogubili u zatvoru San Quentin zbog njene uloge u posebno okrutnom umorstvu stare udovice imena Mabel Monahan. Gospođa Monahan, poput ubijene ujne Ingrid Bergman u plinskom svjetlu, prema glasinama je u svojoj kući imala tajno skrovište dragulja.
Graham i troje suučesnika ušli su u kuću i kada nisu našli nikakve dragulje, Graham, koji su mediji nadjenuli nadima krvava paps, pištoljem je udarila stariju ženu, gotovo je uništila lice, a zatim ju nasmrt udavila jastukom. Zabilježene na njenom smaknuću, posljednje riječi krvave babs bile su, citiram, "Dobri ljudi su uvijek tako sigurni da su u pravu." Kraj citata. Tu je tvrdnju iznijela mirno, gotovo suosjećajnim tonom, a kao djelotvorna metoda izazivanja nesigurnosti bila je to dosta dobra izjava. Mnoge je navela da sumnjaju u vlastitu percepciju stvarnosti po pitanju Graham i vratila je fokus javnosti na njenu ulogu privlačne majke troje male djece umjesto na njeno grozomorno ponašanje. Nakon smrti postala je predmetom uzburkane rasprave, a čak i danas, uprkos težini značajnih dokaza, postoje oni koji tvrde da je Graham bila nevina. Iz sumnje javnosti izniknula su dva filma u njoj, oba s naslovom "Želim živjeti". U prvome je glavnu ulogu tumačila Susan Hayward, koja je za svoj nastup osvojila Oscara, i televizijski remake iz 1983. s Lindsay Wagner. U obje verzije Graham, sadistička ubojica, prikazana je kao duboko neshvaćena žena i žrtva namještaljke. Posljednje riječi Barbara Graham, citiram, "Dobri ljudi su uvijek tako sigurni da su u pravu," kraj citata, imale su efekt izazivanja nesigurnosti upravo zato jer je istina sasvim suprotna. Zapravo je jedna od upečatljivijih osobina dobrih ljudi da gotovo nikada nisu posve sigurni da su u pravu. Dobri ljudi neprestano sami sebe preispituju automatski i sva svoja djela daju na oštri sud aktivnog osjećaja dužnosti ukorijenjenog u privrženosti drugim ljudima. Samo propitivanje savjesti je rijetko kada u um pušta apsolutnu sigurnost, a čak i kada je dozvoli, sigurnost nam se čini varljivom. Kao da će nas prevariti da nekoga nepravedno kaznimo ili da počinimo neki drugi nesavjesni čin. Čak i legalno kažemo van svake razumne sumnje, umjesto da smo potpuno sigurni. Barbara Graham nas je na kraju razumjela daleko bolje nego što smo mi razumjeli nju, a njena oproštajna opaska pritisnula je iracionalno, ali vrlo osjetljivo psihološko dugme u ljudima vezanima savješću koji su je nadživjeli. Strah da su donijeli odluku temeljenu na previše sigurnosti. Povrh toga, našu nesigurnost pogoršava instinktivno shvaćanje da postoje nijanse dobroga i zla, a ne apsolutne kategorije. U srcu znamo da ne postoji osoba koja je 100% dobra i stoga pretpostavljamo da ne može postojati osoba koja je 100% zla. I filozofski je to možda, a teološki sigurno, istina. Uostalom, u judeokršćanskoj tradiciji sam vrag je pali anđeo. Vjerojatno nema apsolutno dobrih ljudskih bića, ani sasvim zlih. Međutim, s gledišta psihologije, svakako postoje ljudi koji posjeduju aktivan osjećaj ograničenja temeljen na emocionalnoj privrženosti i drugi ljudi koji takvog osjećaja nemaju. A ako to ne shvatimo, stavljamo savjesne ljude i sve Mabel Monahan ovog svijeta u opasnost. Kako progledati? Razred moje kćeri petašice išao je na izlet, a ja sam bila jedna od pratioca. Išli smo na predstavu imena Vlak slobode o Harriet Tubman i podzemnoj željeznici. Na bučnoj vožnji autobusom natrag do škole, jedan dječak zabadao je drugoga, bockao ga prstom i vukao za kosu.
Tihi dječak kojega je podvadao imao je, rečeno mi je, poteškoća u razvoju, bio je bez prijatelja i nije imao pojma kako da se obrani. Čak prije nego što se netko od odraslih stigao umiješati, sitna djevojčica koja je sjedila odmah iza dvojice dječaka lupnula je mučitelja u rame i rekla: "Baš si zločest, prekini!" Osoba koja je prepoznala to antisocijalno ponašanje i javno mu se suprotstavila imala je 10 godina i svega 1,20 m. Dječak kojem se obratila isplazio je jezik i skočio na drugo sjedalo u autobusu da bude s jednim od svojih prijatelja. Gledala ga je kako odlazi i zatim mirno nastavila igrati kamen, škare i papir s djevojčicom pored sebe. Što nam se dogodi dok odrastamo? Zašto odrasli nasilnicima prestanu govoriti prekini? Odrasli su nasilnici moćni, ali i mi smo. Hoće li se ova zdrava mala djevojčica ponašati jednako dostojanstveno i samopouzdano kada bude imala 30 godina i pola metra više? Hoće li biti još jedna Harriet Tubman, samo s drugom svrhom? Nažalost, uzevši u obzir naš trenutni pristup odgoju djece, šanse nisu na toj strani. Djecu, posebno djevojčice, odgajamo da zanemaruju svoje spontane reakcije, učimo ih da ne ljuljaju društveni brod i to je dobra i nužna pouka kada bi spontana reakcija u pitanju bila nasilan ispad šakama ili riječima ili krađa dopadljivog predmeta iz trgovine ili vrijeđanje neznanca u redu u supermarketu. Ali, još jedna vrsta spontane reakcije koju jednako prigušuje naše društvo sklono izbjegavanju sukoba, takozvana je reakcija fuj, prirodni osjećaj moralnog revolta. Dok navrši 30. fuj, plemenite male djevojčice, njena sklonost da reagira, da ljulja brod kad se neko ponaša baš zločesto, možda će joj se ukloniti iz ponašanja, a možda i iz samog uma. U svojoj knjizi Ženski bijes, klinički i razvojni pogled, psiholozi spola Deborah Cox, Sally Stead i Karen Bruckner bilježe dojmove koje djevojke i žene stječu iz društvenih odgovora na njihov revolt. Cox, Stead i Bruckner pišu da, citiram: "Većina interakcija koje opisuju djevojke i žene uključuje odbacivanje bijesa, odbacivanje djevojke ili žene ili oboje. To odbacivanje poprima oblik ili izravnog napada kroz kritiku ili obrambeni odgovor ili pasivnije odbacivanje poput povlačenja i umanjivanje briga i osjećaja djevojke ili žene." Kraj citata. A temeljem njihovog proučavanja djevojaka adolescentica, profesorica Lynn Mickle Brown tvrdi da idealizirana ženstvenost može opasno podržavati tišinu umjesto otvorenosti. Kako bi spriječili stavljanje naučnjaka na naše sedmo čulo koje uzdiže kvalitetu života, moramo, kao i s većinom poboljšanja ljudskog stanja, započeti sa svojom djecom. Dio zdrave savjesti i sposobnost je da se suočimo s nesavjesnošću. Kada svoju kćer učite izravno ili kroz pasivno odbacivanje da svoj revolt mora zanemariti, da mora biti dobra i popustljiva do te mjere da ne brani samu sebe ili druge ljude, da ni iz kojeg razloga ne smije ljuljati brod, ne osnažujete njen osjećaj dobrobiti za društvo. Oštećujete ga, a prvo će prestati štititi samu sebe. Cox, Stead i Bruckner snažno tvrde da, citira, "zahtjev da prigušuju revolt prema drugome oduzima ženi priliku da razvije takvu autonomiju." Kraj citata. Umjesto toga, kako je rekla Lynn Mickle Brown, moramo pružiti, citiram, "mogućnost čak i u najsurovijim uvjetima za kreativno odbijanje i otpor." Kraj citata. Nemojte je otvoriti prema poljuljenoj sigurnosti u vlastitu percepciju. Kada uoči da se netko tko je baš zločest ponaša baš zločesto, kažite joj da je u pravu i da je u redu to reći naglas.
Jackie Rubinstein odlučila je vjerovati svom pacijentu Dennisu i ne vjerovati svojoj opasnoj kolegici Doreen Littlefield. Bila je to dobra, moralna odluka. U suštini je rekla, baš si zločesta, prekini. Iako su je, kada je to rekla na glas, brojni manje pronicivi ljudi oko nje zbog toga smatrali smutljivcem. Što se tiče dječaka, u knjizi Kainov gnjev, kako zaštititi emocionalni život dječaka, vodeći dječji psiholozi Dan Kindlon i Michael Thompson pišu kako su zabrinuti zbog učestalosti s kojim se, citira, ranjivi očevi okreću tradicionalnim defenzivnim odgovorima kako bi zadržali privid da otac najbolje zna. Kraj citata. Roditelji, posebno očevi, sinove obično uče da slušaju autoritet bez obzira na sve, a uz krive kulturne i političke okolnosti, okolnosti koje su se tijekom povijesti ponavljale morbidno redovito, pouka je to koja bi lako mogla doći s klauzulom o samoubojstvu. Razumljivo je da roditelji žele njegovati određeno poštovanje za legitimni autoritet i vjerojatno važno za funkcioniranje društva kakvo poznajemo. No, obučavati djecu da budu poslušni refleksivno i bez pitanja znači šamarati magarca koji je već napola mrtav. Poslušnost prema prividnom autoritetu u većini je ljudi automatska reakcija i bez obuke, a pojačati osjetljivost tom refleksu znači učiniti našu djecu hiperranjivom prema bilo kojem agresivnom ili sociopatskom autoritetu na kojega bi kasnije u životu mogli naići. Na svačiju štetu, poslušnosti, više vrijednosti, domoljublja i dužnosti mogu postati neraspoznatljivi motivi. Na taj način povećana refleksivna poslušnost može obuzeti pojedinca prije nego što se stigne zapitati je li on sam možda najbolji autoritet kada je u pitanju njegov vlastiti život i vlastita zemlja i daleko prije nego što se može zapitati, citiram, želimo li se stvarno ja i moji zemljaci boriti i možda umrijeti za sebične potrebe ovog vanjskog autoriteta? Kraj citata. Ipak vjerujem da sada možda stojimo na ivici moderne mogućnosti koja se stvara već tisućama godina. U prošlim vremenima i surovih potreba za preživljavanjem, ljudska bića stvarno su trebala od svoje djece da ne prevrću teško zarađene košare s jabukama, da ne preispituju stvari previše, da se ne ogluše na naredbe. Život je bio fizički težak i neizvjestan, a djeca koja su izazivala naš autoritet, prelako su mogla završiti kao mrtva djeca. I tako smo do nekoliko stoljeća unazad odgajali ljude za koje je moralni revolt bio izuzetan luksuz i kojima je sumnja u autoritet ugrožavala život. Na taj način, iz generacije u generaciju, nesvjesno smo otvarali put sociopatima da preuzmu vlast. No danas, za većinu nas u razvijenom svijetu, više ne vrijedi da nam je jedini cilj preživjeti. Možemo prestati. Možemo dopustiti djeci da preispituju stvari. A kada odrastu, mogu bez sumnje u vlastita osjetila pogledati odrasle nasilnike u oči i reći, baš si zločest, prekini. No, što je s nama koji smo već odrasli, mi koji smo desetljećima vježbali zanemarivanje vlastitih instinkta? Kako možemo spriječiti da nam netko poljulja sigurnost u vlastitu percepciju i sami sebi dozvoliti da prepoznamo ljude oko sebe koji nemaju savjesti? To je pitanje kojim se bavi iduće poglavlje. Zanimljivo je to pitanje s poprilično iznenađujućim odgovorom.